Pa zapravo ćemo večeras predstaviti naš projekt, znači prakse djelatnika u javnim službama temeljene na znanjima na traumi. O traumi, zapravo na engleskom jeziku naslov je Trauma Informed Practices in Public Services Settings. Zašto zapravo govorimo o tome? Zato što svi djelatnici koji rade u javnim službama se susreću s ljudima koji, evo, nažalost, zbog poznatih okolnosti i COVID pandemije i rastućih ratnih sukoba u Europi, nažalost i prirodnih katastrofa poput požara i poplava i drugih, nažalost, katastrofa, nekako u sve većoj mjeri se susreću s ljudima koji su traumatizirani. Oni mogu ispoljavati neke reakcije, neka neočekivana ponašanja za koja nismo uvijek pripremljeni. A također ne možemo ni sebe zaštititi zapravo od toga ako nemamo nekakve vještine i znanja o psihološkoj traumi i njezinim posljedicama. Tako da je poanta cijelog ovog projekta, koji je nekako zapravo se odvija pod Erasmus Plus programom, je ta da se napravi edukacijski materijal, vrlo interaktivan, koji bi ljudima koji rade u tim službama pomogao da se bolje nose u takvim situacijama. Evo, nadamo se da smo taj cilj ispunili. Ono što je dobro je zapravo da je to jedna međunarodna suradnja sa kolegama iz Portugala, Slovačke, Slovenije, Austrije, Grčke, i evo nas iz Hrvatske, znači Sveučilište u Rijeci, Medicinski fakultet, i to je zapravo jedan projekt koji je na tragu prethodnih 5-6 koje smo ostvarili u okviru istog programa, i dobra okolnost je što su svi naši partneri večeras s nama, tako da će sudjelovati na ovom skupu. Evo, tako da pozivam svih da zapravo koriste taj materijal. Europska unija je osigurala da je on slobodno dostupan bez ikakvih naknada, barem u narednih 5 godina, vjerojatno i duže. Pa evo, Trauma Informed Practices in Public Services, vrlo lako se može naći, imamo je mobilnu aplikaciju preko koje će svi materijali biti dostupni, i evo, želim vam da vam budu od koristi.